Večeras u Otvorenom pogledajte. Više od godinu i pol traje pandemija COVID-a. Epidemiološka slika svakim je tjednom opet sve lošija. I danas je dvostruko više zaraženih koronavirusom nego prošlog ponedjeljka. U Hrvatskoj je cijepljeno malo više od 46% ukupnog stanovništva i nikako da postignemo željeni kolektivni imunitet. Vjerujemo li struci? Zašto neki nemaju povjerenja u cijepljenje i znanstvene spoznaje o COVID-u? Otvoreno. Večeras u 22 sata na Prvom. Prije 25 godina pokrenuo je sportsko natjecanje za mlade, a danas je to najveća sportska amaterska manifestacija u Europi. Gost emisije, osnivač i predsjednik sportskih igara mladih, Zdravko Marić. U svom filmu, utorak u 20.10 na Prvom.